Mi kolege iz Slavonskog Broda koji su imali dodatno svojih problema, svakog našeg pacijenta su primili. I mislim da smo se za sada dobro snašli u ovim uvjetima i da pomalo postajemo Đakovčani. Doktor Prežigalo? Anesteziolog. Da, ne bih mogao puno dodati nešto tome, ali mislim kakvi su uvjeti bili, ali mislim da smo uspjeli ovdje osnovati jednu pravu stanicu za reanimaciju sa transfuzijom, sa svim, tako da zapravo naši svi ti ranjenici nisu imali nikakvih manjih ili nešto loših uvjeti nego negdje drugdje. Ja sam osobno zadovoljan i u sebi nosim jedno zadovoljstvo, to i mislim da sam zbog toga i sretan. Hvala vam. Nadamo se da ćete u neka sretnija vremena ponovno biti gosti Đakova i obići Đakovačkih vezova. Ponovno... Mi smo postali Đakovčani i više nećemo ovdje dolaziti kao gosti. Vraćat ćemo se kao domaćini. Bio je to, ocijenjeni gledatelji, prikaz događaja proteklog tjedna koji će obilježiti noviju povijest našeg... Tadašnji letovi iznad Đakovštine bili su najbrojniji, a posljednji sa čak 5 zrakoplova zbio se u predvečerje oko 16 sati i 45 minuta. Raketirana je okolica Vrbice, a u Strizivojni je pogođeno nekoliko stambenih objekata, 4 su osobe smrtno stradale, a 4 su teže i lakše ozlijeđene. Naš snimatelj Dario Hanuljak i novinari Ivica Lasić i Mile Ljubičić su na licu mjesta u Strizivojni zabilježili teška razaranja i stravične scene mrtvih i ranjenih u ruševinama. U povratku su iz Strizivojne snimili također izvješće kirurške ekipe Doma zdravlja Đakovo, gdje su unesrećeni doveženi, kao i službeno izvješće policijske postaje Đakovo. Napominjemo da snimljeni materijal nije zbog kratkoće vremena montiran, izostaje također i komentar, ali on nakon viđenoga nije ni potreban. Cilj prikazivanja ovih scena treba biti i pouka mnogim nespotrebnim građanima koji se za vrijeme trajanja uzbune i prelijetanja aviona nalaze izvan skloništa. Međutim, hrvatski gradovi su pod paljbom srpske vojske, a u tajanskom ministarstvu više nema Ovo je ovdje razlučivač, ovo je sve. Ima tu da vidimo. Niko, niko, niko. Niko, niko, niko.
Ima nosila trebalo donesti nosila. Pola sata je prošlo ljudi, što bi bio dobro zato da se kipari nije. Ja sam išao reći. Do sramote je. Vatrogasti. Gubi se zrak. Dobro, otiče. Nemojte čovjeka vući, zapatimo potu.